Brate, ja sam nešto odlučio. U šta si odlučio? Odlučio sam da postanem crnac. U kako ću postati crnac, jesi ti normalno, to je nemoguće. E, moj brate, gledao sam ti ja na internetu, našao sam stručnjaka za to. Pa gdje ti je taj stručnjak? Evo, brate, treba još malo da dođe, ubrzo će. Evo, brate, stiguo je stručnjak. E, dečki, koji hoće da postane crnac? Evo me, ja sam spreman. Onda počnemo sa procedurom. Hajde vidim i to, baš. Slušaj dobro, stavi ovu vreću na glavu, a ja ću izgovoriti čarobne riječi. Šubala, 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 la la la, šubala, šubala, la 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 la. Ja ne mogu vjerovati. Moj brat crnec. Rođak, jesam postao crnec. Po normalno čovječe, eto, ko da si rođen u Africi.